Svjedoci smo toga da ekonomski sustav kakav danas postoji se zapravo urušava i mislim da su danas manje više svi svjesni toga da taj koncept negdje treba promijeniti. Strašno je to što smo tijekom tranzicije zapravo pogubili sve vrijednosti i to što rad zapravo više u Hrvatskoj nije vrijednost. Neoliberalni kapitalizam pokazao je svoje pravo lice. Rad je obezvrijeđen, posla je sve manje. I oni s kvalifikacijama teško ga pronalaze. Dugotrajno nezaposleni, žene s navršenih 40 godina, mladi bez radnog iskustva, invalidi, nacionalne manjine, bivši ovisnici. Statistika ih naziva teško zapošljivima. Za tržište rada oni ne postoje. Zato što su perspektive rehabilitiranog ovisnika vrlo, vrlo male, mogućnost zapošljavanja je vrlo teška. Pronaći posao nije teško samo bivšim ovisnicima. Žene u ruralnim krajevima sve su dalje od normalnog radnog mjesta. Krenulo je 2006. kad sam postala tehnološki višak i smatrala sam da nešto moram učiniti samo od sebe. Po Hrvatskoj je teško pronaći posao svima, a ja bih rekla da socijalno isključenim skupinama još i teže. Na sreću postoje neki novi modeli socijalnog zapošljavanja, postoje firme koje postoje sve odgovornije, postoje zadruge i zapravo sve veći broj neprofitnih organizacija koje pronalaze različite modele zapošljavanja upravo takvih teško zapošljivih kategorija stanovništva. Stvaranje radnih mjesta za ljude poput Tomislava i Ljubice je nalaženje prilike za one koji bi do nje teško došli. Ta se aktivnost naziva socijalnim zapošljavanjem. Jedan od primjera dobre prakse pokrenula je i udruga Neovisnost iz Osijeka. Osnovala je zadrugu Neos i autopraonicom u središtu Osijeka financira projekt resocijalizacije bivših ovisnika, njihov samostalni život, stan i hranu. Zadruga Neos nije osnovana zato da bi se bavila profiterstvom, nego osnovana s ciljem prvenstveno zapošljavanja rehabilitiranih ovisnika. Trenutno Zadruga Neos ima zaposlena 3 rehabilitirana ovisnika. U planu je ove godine zaposliti još 4 rehabilitirana ovisnika, tako da se sva primanja i svih prihodi zapravo raspoređuju i idu u tom smjeru kako bi se platili doprinosi, isplatile plaće zaposlenim osobama i kako bi bili na jednoj pozitivnoj nuli. Uz pozitivnu nulu, Neos širi poslovanje, a udruga Neovisnost, koja je zadrugu pokrenula, ostvaruje dio svoje misije. Upravo zato zadruga Neos zapošljava rehabilitirane ovisnike kako bi im dala drugu šansu, kako bi im dala da se ponovno uključe u društvo, jer teško je ponovo se uključiti u društvo bez radnog odnosa i bez stjecanja materijalnih dobara na pošten način. Za drugu skupinu teško zapošljivih rješenje je samo zapošljavanje u poljoprivredi. Zato je Udruženje Baranja iz Bilja kroz jedan od svojih projekata pokrenulo socijalnu zadrugu Ruke. Poljoprivreda je nekakva prvi korak u kojem je potrebno najmanje uložiti i najmanje riskirati da bi se krenulo nekakav poslovni pothvat. Pa smo organizirali edukaciju žena o plasteničkom uzgoju povrća i nabavili 25 plastenika veličine 100 kvadratnih metara koje smo im ponudili na korištenje kroz oblik zadruge. Znači, nekakvo rješenje za zapošljavanje žena u biti dugoročno za nekakvo socijalno zapošljavanje vidjeli smo u zadruzi kao jednom formalnom obliku rada. Članica sam zadruge Ruke preko udruge Bilje. Njima sam zahvalna za ovaj plastenik koji smo dobili na otplatu i upravo sam još jedan molila
znači da je već prva godina učinila svoje vrlo korisnim rezultatom, tako da nastavljam sa većom kvadraturom plastenika i moram biti skromna. Zadovoljna sam. Udruga osniva zadrugu, pomaže ju postaviti na noge. Zadrugari ostvaruju prihode, osiguravaju stalan posao i vraćaju dio prihoda udruzi koja ih investira u nove programe zapošljavanja. Pa to je zapravo samo jedan od modela i smatramo da je važno da u Hrvatskoj razvijamo i stvaramo okvire za više različitih modela. Znači da pustimo tu neku slobodu. To mogu biti zadruge, različita poduzeća koja ne samo da su društveno odgovorna, već zapravo stvaraju neku novu ekonomiju koja će biti zasnovana na vrijednosti. Socijalno zapošljavanje dio emisije Osječke udruge SLAP. Da bi financijski pokrila mali dio projekata koje na tom području provodi i osigurala vlastitu održivost, na tržištu nudi marketinške i konzultantske usluge, odnedavno i kroz tvrtku Modra nit. Društveni marketing kojim smo se do sad bavili u sklopu aktivnosti SLAP-a izdvojili smo u tvrtku kako ne bi ugrozili neprofitni status udruge. Eventualni prihod koji tvrtka ostvari bit će usmjeren u SLAP-ove programe socijalnog zapošljavanja. Na sličan način razmišljaju i u Čakovcu. Autonomni centar osnovao je već dvije tvrtke, Act Print Lab i Act Konto. Act Print Lab je osnovan prvenstveno da pruži organizacijama civilnog društva kvalitetnu uslugu u smislu njihove promidžbe i marketinga. Act Konto se bavi prvenstveno financijsko-administrativnim poslovima, knjigovodstvenim poslovima i fokusiranje kao ciljna skupina su mu organizacije civilnog društva i sve neprofitne organizacije. Act Konto je zapravo socijalno poduzeće, zapravo radimo razliku između društvenog poduzeća i socijalnog poduzeća u smislu da Act Konto je više fokusiran na socijalno zapošljavanje, gdje prvenstveno zapošljavamo dugotrajno nezaposlene osobe, osobe sa invaliditetom. Obje su tvrtke u 2009. godini ostvarile nešto više od pola milijuna kuna prihoda, a dobit nakon oporezivanja iznosila je 85 tisuća kuna. Gotovo čitav iznos vraćen je zajednici. Putem natječaja za donacije, gdje smo zapravo dodjeljivali male grantove lokalnim organizacijama za projekte koje razvijaju bilo društveno poduzetništvo, bilo medijski projekt lokalnog karaktera. S druge strane, dobit je reinvestirana u zajednicu putem natječaja za usluge gdje su i Act Konto i Act Print Lab putem svojih pružali besplatne usluge svojim korisnicima, novim korisnicima. I drugi dio dobiti se reinvestira u projekte i programe autonomnog centra koji zapravo trebaju sufinanciranje. A novi projekti još su ambiciozniji. Act planira pokretanje socijalne šivačke zadruge, nekoliko socijalnih dućana s rabljenom odjećom i osnivanje kreditne unije. Želimo u budućnosti kreirati konzorcij društvenih poduzeća u Međimurskoj županiji, gdje bi kroz obrazovne institucije zapravo generirali nove generacije novih društvenih poduzetnika, projektnih menadžera koji bi zatim upravljali i razvijali društvena socijalna poduzeća koje bi prvenstveno imale ulogu integracije dugotrajno nezaposlenih na tržište rada, ali s druge strane i ono što je nama jako bitno, reinvestiranja ne samo dobiti, nego i svih ostalih vrijednosti natrag u zajednicu. I Zagreb ima svoje socijalne poduzetnike. Uspješnu priču razvija udruga Roda. Iz želje da svojim bebama pruže najbolje, rodila se ideja proizvodnje platnenih pelena. Roda je udruga koja se bavi dobrobiti djece i roditelja općenito i u različitim segmentima. Promocija dojenja, prirodnog poroda itd. Onda nam je za prematanje djeteta, umjesto jednokratnih pelena koje su loše za okoliš, proizvode jako puno otpada, loše za zdravlje djeteta, skupe,
onda smo shvatili da zapravo za premlaćivanje djeteta su bolje platnene pelene i trudili smo se već prije jedno 5-6 godina smo pokrenuli promociju platnenih pelena. Znači tada kad smo počeli sa promocijom platnenih pelena je bio vrlo mali izbor platnenih pelena za kupiti u Hrvatskoj. Samo jedan mali hrvatski proizvođač, uglavnom se moralo naručivati izvana i shvatili smo da je zapravo odlična stvar ponuditi ljudima naš proizvod platnene pelene, s tim da bi nam to s druge strane donijelo nekakvu zaradu koju bi uložili u druge projekte udruge. Tako je nastao brend platnenih pelena i model socijalnog poduzetništva udruge Roda. Naš brend platnih pelena je Rodina Pusa. Početak cijele te proizvodnje kreće u udruzi. Naše žene osmisle krojeve, dezene, nabavimo materijale. A šiva se u zaštitnoj radionici u Varaždinu koja zapošljava osobe s invaliditetom. Pelene se prodaju dva puta tjedno u Rodinom uredu. Dostupne su putem internetske prodavaonice, a može ih se naći i na štandovima za vrijeme prigodnih akcija. Uz projekte koje provode, zaista puno posla za 3 zaposlene osobe i brojne volontere. Socijalno poduzetništvo je za jednu udrugu dosta zahtjevno i zahtjeva različite resurse. Financijska ulaganja, nekakve rizike, poduzetnika koji je voljan promisliti o tome i upustiti se u tako nešto, dosta organizacijski je zahtjevno. Znači, mi sad tu imamo unutar jednog malog ureda kompletno funkcioniranje udruge plus prodaja, baratanje sa kutijama, sa pelenama, sa računima, paketima, ljudima koji nam dolaze. Znači, dosta je i vremenski zahtjevno. No, socijalno poduzetništvo u Hrvatskoj još je uvijek pionirski pothvat. Ponekad se stvari čine kao u močvari. U močvaru, ali onu prirodnu i zaštićenu, goste su odlučili dovoditi članovi udruge Zeleni Osijek. ...2007. osnovali su prvu hrvatsku ekoturističku agenciju Zlatna Greda i primaju skupine posjetitelja u Kopačkom ritu. Prošlogodišnje 2000 posjetitelja znak su da su na dobrom putu. Naši najveći korisnici su učenici i osnovne škole i to škole sa područja i naše županije i ovih okolnih županija, mada smo imali i škola iz Zagreba. A od ostalih korisnika najviše su bili strani domaći turisti. Također smo prošle godine napravili suradnju sa jednom australskom turističkom agencijom koja nam je svaki utorak dovodila strane goste. Da je ekoturistička agencija socijalno poduzetništvo, odnosno društveno odgovorna tvrtka, samim tim što najvećim dijelom sufinancira rad udruge Zeleni Osijek. Jedna od naših ciljeva zašto smo i osnovali tvrtku je da u biti osiguramo nekakvu financijsku održivost rada udruge. Znači, i kad ne bude projekata da imamo neka sredstva za rad, znači tvrtka zarađeni novac najvećim dijelom ulaže u rad udruge koja se u biti bavi zaštitom prirode i okoliša. Pa vidjeli smo da unatoč tome što u Hrvatskoj nemamo jasno definirane zakonske odnose, znači unatoč tome što je socijalno poduzetništvo pomalo, ja bih rekla, u sivoj zoni, imamo primjere dobre prakse koje su nastali upravo zato što su organizacije civilnog društva uglavnom uvidjele potrebe na terenu i svaka za sebe stvarala neki svoj model. Međutim, to ne jamči da ćemo u budućnosti u Hrvatskoj imati sustavnu i plansku izgradnju socijalnog poduzetništva, već da će se ono i dalje razvijati upravo sada kako se razvija, na snazi pojedinaca, njihove dobre energije i akcija. Ono što želimo postići je okupiti te dobre primjere, dodatno ih osnažiti
i zapravo zajedno raditi na stvaranju nekog poticajnog okruženja za socijalno poduzetništvo. Definicije što je to socijalno poduzetništvo ili bolje socijalno društveno poduzetništvo. Forum za socijalno poduzetništvo inicijativa je koja će djelovati u tom smjeru. Forum za socijalno poduzetništvo će prije svega okupljati sve ljude, organizacije, institucije koje se bave i koje promišljaju o socijalnom poduzetništvu, nastojati stvoriti bazu socijalnih poduzetnika, definirati zapravo različite modele socijalnog poduzetništva, raditi na stvaranju jednog poticajnog zakonodavnog okvira. Istovremeno radimo na stvaranju 4 regionalna centra potpore u Osijeku, Zagrebu, Splitu i Rijeci, kroz koje će socijalni poduzetnici moći dobiti svu stručnu pomoć koja im je potrebna, edukacija, konzultacija, pomoć pri izlasku na tržište, plasmanu svojih proizvoda. Radit ćemo na različitim web portalima, umrežavat se i ono što je isto tako bitno, radimo već sada na stvaranju jedne regionalne mreže, znači u jednoj široj regiji gdje se povezujemo sa socijalnim poduzetnicima i sličnim asocijacijama, kako bismo mogli isto tako i na razini Europe raditi na lobiranju i stvaranju boljih uvjeta za buduće socijalne poduzetnike.